Dobar dan i dobrodošli. Danas par riječi o degradaciji boja. I to se zvuči grozno, degradacija, nešto ćemo unazaditi. To u likovnom znači samo da ćemo uzeti čistu boju i da ćemo je mijenjati dodavanjem sive. Boja gubi intenzitet, svjetlost i čistoću, ali samo po sebi to nije niti dobro ni loše. Bitno je samo kako ćemo mi to koristiti u našim likovnim djelima. Pogledajmo primjer. Prvo polje je čista crvena i svako sljedeće predstavlja crvenu koju smo mijenjali tako da je dodamo sve više i više sive. Pogledajmo sada praktični primjer. Na podlozi imam plavu i crnu i bijelu. Gledamo plavu. To je čista boja. Toj plavoj pomalo dodajem crnu. Nastaju tamniji tonovi i to u biti radimo kad vježbamo tonsku gradaciju boja. Plava se mijenja, čim više crne i nastaje tamniji ton. Sada ću tu plavu mijenjati dodavanjem bijele. Nastaju svjetliji tonovi. I ako dodam dovoljno bijele, recimo pola, 2/3 ili više, nastaje ono što nazivamo pastelnim tonovima. To su u biti jako svijetli tonovi određene čiste boje. Sada je na redu siva. Znamo da je siva spoj crne i bijele i ta siva je za sada bez primjesa bilo koje druge boje. Sve ovo do sada je bilo kao mali uvod. Vidjeli smo kako se plava mijenja dodavanjem crne, dodavanjem bijele i sad imamo jedan dio u nijansama sive. Nakon toga počet ću mijenjati plavu dodavanjem sive i tek tada dolazi do onoga što je tema naše današnje lekcije. Dolazi do degradacije boja. Moći ćemo usporediti sve te promjene plave boje na jednoj slici. Sada ću početi mijenjati tu plavu tako da je dodajem sivu. Nastaje puno različitih nijansi plavo-sive. Nastaju degradirane nijanse, one početne plave. Ljudi obično sve u vezi sa sivom doživljavaju kao nešto loše, nešto dosadno. Većini ljudi siva ne djeluje zanimljivo. U likovnom neki put želimo koristiti upravo takve sivkaste tonove. Znamo da je siva spoj crne i bijele, ali to ne znači da moramo koristiti isključivo crnu i bijelu. Mi možemo sivoj dodati i druge boje. Siva kojoj smo dodali neku živu boju pomalo poprima karakter te boje. Rekli smo da dodavanjem sive bojama smanjujemo svjetlost, čistoću i izražajnost. Ne bi bilo dobro da nam se sve to dešava slučajno dok slikamo, ali neki put nam baš takvi tonovi trebaju. Sad imam na podlozi čistu crvenu. Vidimo koliko je ona jaka i kontrastna u odnosu na sve drugo. Ako, na primjer, na slici želimo istaknuti neki dio, jedna od opcija je da idemo na kontrast. Dio slike riješimo manje intenzivnim tonovima, a onaj dio koji želimo istaknuti, za njega koristimo žive boje. Sad mijenjam crvenu dodavanjem sive. Koristim svjetliju i tamniju sivu i nastaju različite nijanse sivo-crvene. Na slici najviše primjećujemo čistu crvenu i plavu. Nastavit ću slikati i dalje ću koristiti tu crvenu i plavu i njihov spoj ljubičastu. I sve te boje mijenjam, odnosno degradiram dodavanjem sive. Dio po dio preslikat ću intenzivnije dijelove slike. Recimo da ovaj put ne želim previše kontrasta, već želim da mi slika djeluje usklađeno, uravnoteženo. I zato ću ukloniti ove dijelove s čistim bojama jer su intenzivni i privlače previše pažnje na sebe. Neki put za takve slike koje su tonalitetno usklađene kažemo da su napravljene pod navodnicima u nekom ključu. To je u biti još jedan izraz u slikarstvu koji smo preuzeli iz glazbe. Netko bi mogao reći bez veze, sve je to sivo, ništa zanimljivo nema u vezi sa sivom. Nije istina. Vidimo da imamo stvarno puno različitih degradiranih tonova crveno-sive, plavo-sive, ljubičasto-sive. Iako sivu svi u biti doživljavamo kao nešto nezanimljivo, vidjeli smo da s njom možemo puno toga. Danas smo naučili što znači degradacija boje i kako to možemo koristiti u svojim djelima. Pronađite motiv na kojem bi to mogli primijeniti i malo se poigrajte.
I kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!